Nakon propucavanja, masovne tučnjave dviju skupina i uhićenja sinoć, novi sukob i privođenja u Bjelovaru. Povod su bili neriješeni imovinsko-pravni odnosi unutar jedne obitelji. Imaju li Bjelovarčani razloga za strah i zabrinutost, istražila je Kristina Čirjek. Počelo je sukobom dvojice braće i oca, a onda su se u svađu umiješale članice uže i šire obitelji. 30-godišnjakinja i 49-godišnjakinja su se čupale i tukle, a onda je 19-godišnji mladić lakše ozlijedio 30-godišnjakinju. To vam je oko nasljeđa bilo zapravo. Nasljeđe je između familije, obitelji, djece, ne? I onda je došlo do incidenta koji je bio. Svađi je prethodio i razbijeni prozor. To su vam ljudi koji nisu ovdje. Znači, imaju možda tu roditelja ili nekoga od familije, ali oni dolaze izvana. I koliko sam obavešten, radilo se o toj razmirici, o nasljeđivanju. Ubrzo je na mjesto događaja stigla policija koja je jutros provodila očevid. Radilo se samo o sukobu tri osobe na ulici, na javnom mjestu, koje su također na naročito drzak način narušavale javni red i mir, i one su privedene u službene prostorije i protiv njih slijedi optužni prijedlog. Dan prije Bjelovarčani su svjedočili ovom sukobu dviju skupina u kojem je sudjelovalo 20 osoba. Tukli su se i pucali u samom centru grada. Koliko imamo informacije, nije povezan s danom ranije. Radi se o dvije susjede koje se nisu u dobrim odnosima, radi se isto o romskoj populaciji, ali to je policija, koliko imamo saznanja, riješila vrlo brzo i nema nikakve veze sa ovim nesvakidašnjim incidentom koji se dogodio dan prije. Građanima nije sve jedno. Pa, užasno, to je užasno za naš grad, sramota, ono, baš zgroženo. Bojite li se za sigurnost? Pa, bojim se. Evo, iskreno se bojim. Najiskrenije. Sramota, to se nikad nije dogodilo u Bjelovaru. Pa Bjelovar je miran grad, tu nema sukoba, tu se niko ne tuče, niko se ne svađa. To je sad nešto novo. To sigurno nisu domaći koji tu stalno žive. Čuo sam nešto načelno, nadam se da će se to raščistiti. Mislim da je to nešto izolirano prije svega. U tom sukobu 6 osoba je lakše ozlijeđeno, a jedna je propucana. 16 ih je privedeno i tijekom dana ispitano. 26-godišnjak koji se autom zaletio na sudionike masovne tučnjave završio je u pritvoru. Na teret mu se stavlja kazneno djelo dovođenja u opasnost života i imovine. 46-godišnjak koji je pucao sumnjiči se za ubojstvo u pokušaju. On će također danas biti predan pritvorskom nadzorniku uz kaznenu prijavu Županijskom državnom odvjetništvu u Bjelovaru. Da ova dva događaja nisu povezana, potvrdila je i policija, no Bjelovarčani se nadaju da daljnjih sukoba i osveta neće biti.